tad su postojali vikendom šinobusi. Tad je bio taj šinobus Kraljevo-Bijelo Polje, tako nešto. I onda ti iz Užica dođeš ili se ušlepaš u poslovni voz iz Užica do Prijepolja, pa onda te neko doveze. Ja bih ga predstavio s ovom glavnom ulicom koja prolazi kroz naselje, a zove se ulica Bratstva Jedinstva. Ovo je simbol Brodareva i u dvije riječi rečeno sve o našim ovdje građanima. Brodarevo kao mali grad velikih ljudi i malih zahtjeva. Znači, jedina podjela je ovdje bila Gornja Mahala, Donja Mahala. To je delio ovaj put. I onda oni skupe ekipu iz Gornje Mahale. On je bio Gornja, a ja sam bio iz Donje. I onda sad dole na stadion. Sedamdeseti mi dođu od odgova sa sela, ovdje u školu igramo lopte. Mora se prvo pobit. Niko ni s kim ne govori, a vas neko napadne, svi smo zajedni. Situacija koja je, da izvučemo ono pozitivno, najbolje. Nas male stvari raduju. Juče nam je domaći tim pobjedio 3-2. Mi smo sret, mada je to što kažu beton liga, to je za nas. A lig serija A, i se pobjeda. Kad ostaneš u malom mjestu, mora da te male stvari raduju, jer ne možeš da puno očekuješ i onda si zadovoljan sa malim stvarima. Mi smo ti Brodareci, kada god idemo na stranu, mi uvijek tražimo neka, mi smo ti pokvazite kod Crnogorci, kod Crevima, znaš. I uvijek znamo jedan za drugog, znamo gdje ko ima kakve pozicije, uvijek u datom trenutku svi su jedan za sve. Ali je bilo specifično mjesto. Sad je to iseljavanje, to je sad pusto mjesto, napravljene kuće, ništa nema, zidine, ono. Svi gledaju kako će dođu preko negdje, nešto, ništa nema.